Usnula civilizacija 11, Sibirski cedar 11, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Tvoj je zračak, znači, ugrijao, a moj je, što li, hladan. Ti si jednostavno gledao sa zanimanjem, ne unoseći osjećaje. Znači da tvoj zračak može ugrijati čovjeka u daljini. Može, još nešto, dobiti nekakvu obavijest, predati je. Zračak može poboljšati raspoloženje i bolna mjesta može dijelom u čovjeka ukloniti. Još mnogo toga ovisno o energiji koju posjeduješ, snazi osjećaja, volji, želji. Ti tvrdiš da bi svaki čovjek mogao imati takav zračak. Naravno, svaki, pa i sada ljudi još uvijek imaju osjećaje, intuiciju, imaju sposobnost da mogu maštati, slutiti, sređivati određene okolnosti, vidjeti snove, samo što sve to čine kaotično bez vodstva. Samo znaš, Vladimire, ima jedan neophodan uvjet da bi zračak bio potčinjen volji. Bezuvjetno je potrebna čistoća namjere, a snaga zračka ovi o snazi blagorodnih osjećaja. Eto ti ga, kao da se sve počelo razjašnjavati. No u čemu čistoća namjere, blagorodni osjećaji, oni su energija zračka. Anastazija se po cijeli dan bavi razmišljanjima, sređivanju najrazličitijih okolnosti, što nam se dešavaju u našim prošlim, sadašnjim i budućim životima. Anastazija ima sjajno pamćenje, ona pamti mnoštvo ljudi koje je promatrala u svojim viđenjima ili kroz svoj zračak, njihova unutarnja doživljavanja. Ona skuplja u sebi životno iskustvo mnoštva ljudi iz prošlosti i sadašnjosti. Ona se koristi ovim iskustvom, oblikuje budućnost i pomaže drugima. Ona to čini na velikoj udaljenosti uz pomoć nevidljivoga zračka. Oni, kojima upućuje pomoć putem šapta, rješenja ili iscijeljenja, niti ne slute o njezinoj pomoći. Tek sam potom saznao da takav, nevidljiv prostome oku zračak, zrači svaki čovjek, samo različito jak. Pojavu, sličnu ovome zračku, u znanosti nazivaju torzijskim poljem. Anastazija ima neobičan i zanimljiv pogled na svijet, što je to Bog, Anastazija. Postoji li on? Ako on jest, zašto njega nitko nije vidio? Bog, to je međuplanetarni razum, intelekt. On se ne nalazi u jedinstvenoj masi. Njegova je polovica u izvanmaterijalnom svijetu svemira. On je zbroj svih energija. Njegova druga polovica je mjestimica raspoređena na zemlji, u svakome čovjeku. Mračne sile žele blokirati ove dijeliće. Što, po tvome mišljenju, očekuje naše društvo? U perspektivi, uviđanje svekolike ubojitosti tehnokratskog puta razvoja i kretanje prema praizvorima. Ti želiš reći da su svi naši znanstvenici zaostala bića, koja nas dovode u zabunu. Ja želim reći da se uz njihovu pomoć proces ubrzava, a time i uviđanje neispravnoga puta. Što, mi uzalud gradimo sve strojeve i kuće? Da. Ne dosađuješ li se ovdje živjeti sama, Anastazija? Sama, bez televizora i telefona. Kakve si to primitivne stvari nabrojao, sve to čovjek imao od samoga početka, samo u savršenijem obliku. Imam to i ja, i televizor i telefon. Pa što je to televizor? Uređaj, uz pomoću kojega gotovo zakržljala ljudska fantazija prima nekakve obavijesti i u kojoj se slažu slike i sadržaji. Ja mogu uz pomoć svoje mašte opisati svakakve sadržaje, svakakve slike, stvoriti najnevjerojatnije situacije i usto sama u njima sudjelovati, nekako utjecati na sadržaj. Čovjek može pričati s drugim čovjekom bez pomoći telefona. Zato je potrebna samovolja, želja dvoje i razvijena mašta.